Čičak, voditelj sam programa gospodarenja otpadom u zelenoj akciji. Danas ovdje na Markovom trgu okupili su se predstavnici mreže Zero Waste Hrvatska. To je mreža udruga i građanskih inicijativa iz čitave Hrvatske, te također predstavnici platforme za borbu protiv zagađenja jednokratnom plastikom. I kratko ćemo se danas osvrnuti na ovaj prijedlog zakona koji je ušao u saborsku proceduru. Prijedlog zakona, kako to udruge smatraju, a ne samo udruge, već i šira javnost, pa čak i dobar dio stručne zajednice, neće doprinijeti pozitivnim pomacima koje su potrebni kako bi se Hrvatska napokon pomaknula sa europskog začelja u gospodarenju otpadom. Ovaj zakon koji se predlaže održava na životu brojne neprihvatljive prakse na koje ćemo se danas ovdje osvrnuti. Konkretno, kada pričamo o ciljevima gospodarenja otpadom, iako ovaj zakon prenosi europsku direktivu o otpadu i europsku direktivu o plastici, on pokazuje vrlo veliki manjak ambicije. Naime, čak se i neki ciljevi koji trenutno su definirani nacionalnim planom gospodarenja otpadom derogiraju, pa se tako primjerice cilj od 60% recikliranja koji je propisan važećim planom gospodarenja otpadom do 2022. godine zamjenjuje sa slabijim ciljem od 55% recikliranja do 2025. godine. Jasno je da ministarstvo nema ambiciju i ne želi unaprijediti sustav prema povećanju ponovne uporabe i recikliranja, to pokazuju i ovi ciljevi, a i ostatak ovog zakona. Druga velika stvar koja je problematična jesu i centri za gospodarenje otpadom. Ministarstvo uopće nije napravilo reviziju regionalnih centara za gospodarenje otpadom koji se već 15 godina pokušavaju izgraditi na štetnim lokacijama sa štetnom tehnologijom diljem Hrvatske. Izgrađena su tako dva centra, Marišćina i Kaštijun, i svi znamo kakve su oni probleme i ekološke, i financijske, i društvene, i zdravstvene donijeli, ali unatoč tome, ovim zakonom ponovo se nameće obaveza gradovima i općinama diljem Hrvatske da oni moraju svoj miješani otpad predavati u te regionalne centre, iako je njima to i financijski neisplativo, a i, kažem, ekološki neodrživo. Dobar dio komunalnih poduzeća i gradova diljem Hrvatske želi imati svoja vlastita lokalna postrojenja, poštujući zakonsko načelo blizine, kojima mogu na ekološki način zbrinjavati i taj miješani otpad, kako on ne bi morao odlaziti u regionalne centre, jer mi danas imamo apsurd da će se smeće po prijedlogu ovog zakona prevoziti sa udaljenih otoka, primjerice Lastovo, Korčula i tako dalje, na kopno, da bi se onda tamo obrađivalo, pretvaralo opet u novo smeće koje će se spaljivati i zagađivati. Samo kratko za vas. Siniša, hoćemo se samo da malo našao za auto.